Dobrodošli natrag, gledatelja N1 studio u živo. Meni se pridružila komunikacijska stručnjakinja, gospođa Ankica Mamić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, ja bih krenula s komunikacijom. Čitala sam nedavno da u borbi protiv pandemije, ono što je bilo najvažnije građanima u svakoj zemlji, bez obzira je li se zemlja odlučila na liberalniji pristup ili djelomični ili potpuni lockdown, je pitanje povjerenja u institucije, povjerenja u one koji vode i upravljaju i krizom i državom za vrijeme ove pandemije u kojoj smo svi zajedno. Kakva je što se toga tiče po vama situacija u Hrvatskoj? Pa mi smo jako dobro počeli, a onda smo se po običaju malo po putu izgubili. Čini mi se nekako da evo sad zadnjih dana se ponovo pokušava zapravo adresirati komunikacijski problem u cijeloj ovoj COVID krizi. Ono što je izuzetno važno, to je, kao što ste rekli zapravo u svom pitanju, reputacija onih koji nam govore što se zapravo događa. Na samom početku stožer je imao vrlo veliko povjerenje građana i građani su zapravo u velikoj mjeri slušali i vjerovali onom što su različiti komunikatori iz stožera govorili. Tu je prije svega bila, rekla bih, doktorica Alenka Markotić, koja je i svojim stilom, da tako kažem, komunikacijskim stilom zapravo osoba koja je relativno lako vjerovati. Onda se dogodio taj nekakav pomak u percepciji. Počelo je to, ako se sjećate, sa odobravanjem procesije na Hvaru. Dok smo bili u punom lockdownu, stožer se počeo u javnosti, pa onda naravno posljedično i u percepciji građana percipirati primarno kao politički. Stožer je politički i ne može ni biti drugo nego politički. Mi živimo i rekla bih da je tu zapravo jedna konfuzija u javnosti. Svi kažu to mora biti struka. Da, mora biti struka. Međutim, od početka COVID krize mi vidimo da se vodeći stručnjaci iz različitih medicinskih područja koji se bave virusima u njihovim različitim fazama nastanka i širenja zapravo ne slažu u ključnim stvarima. Virus je naprosto nov, nije dovoljno poznat i znanstvenici traže prave odgovore. Ko je onda taj koji odlučuje koju će se pod navodnicima struku slušati? Pritom ne mislim na različite vrste, nego mislim na to da stručnjaci imaju različite stavove i jedini koji imaju legitimitet odlučiti u tom trenutku, bilo krivo, bilo pravo, koje će se mjere provoditi, su ljudi koji su dobili izbore. A to je većina, to je u ovom slučaju stožer za koji je premijer sam rekao da je to HDZ-ov stožer. Onog časa kad je stožer postao percipiran politički, iako je, kažem, potpuno normalno da je on politički, on je na neki način počeo gubiti vjerodostojnost upravo zato što se u Hrvatskoj političarima jako malo vjeruje, bez obzira iz koje opcije dolazili. Čini mi se još jedna stvar jako važna, nekako je iz javne sfere nestala ta poruka koja se referira na odgovornost građana. Mi svi moramo biti odgovorni u ovoj COVID krizi, dakle svi moramo provoditi one mjere koje su propisane, nastojati na taj način ne ugrožavati niti svoje bližnje, niti sebe same, niti, ako hoćete, u konačnici i ekonomski opstanak, odnosno ekonomski opstanak ili bolju budućnost Hrvatske. Ta poruka mi je nekako nestala iz javnosti i čini mi se da bi jedna dobra kampanja komunikacije prema općoj populaciji sada pomogla vraćanju povjerenja u stožer. Zadnjih dana se dosta priča o iznimci koju je stožer, odnosno vlada je napravila, stožer je predložio epidemiološki okvir, riječ je o tom skupu u Vukovaru. Što vi mislite o tome? Mislite li da, s obzirom na cijeli kontekst, je bilo mudrije možda ove godine to napraviti drugačije ili naprosto odustati od toga, ili sad ovoliko polemika jer činjenica jest da ne može niko kontrolirati de facto koliko ljudi će tamo doći?
Pa ja bih rekla da ono zapravo što najviše šteti u ovom trenutku, to je to antagoniziranje. Mi se počinjemo dijeliti na dva pola. Jedni vjeruju vladi, drugi vjeruju stručnjacima iz drugog političkog tabora. Jedni vjeruju vladinom savjetu, drugi tvrde to je samo politika, nema tu... Dobro, ali u vladinom savjetu ima disonantnih tonova. O tome sam vas htjela malo kasnije pitati. Pa to je potpuno jasno. Ljudima nije jasno. Ovaj šalja ovu poruku, ona je onu treću. Naravno da nemaju svi isto mišljenje, ali zbunjuje to ljudi. Pa da, zato kažem, najveći problem je zapravo to mnoštvo poruka koje dolaze s različitih adresa bez da građani znaju ko je ko. Da li je neko ko nastupa u javnosti stručnjak iz određenog područja, da li on nastupa kao dio vladinog savjeta, zato bi komunikacija, i to je u ostalom i prvo pravilo kriznog komuniciranja, a COVID kriza implicira, ako ništa drugo, da ovdje imamo krizno komuniciranje, da se zna tko govori u ime stožera, odnosno u ime vlade, jer kažem, stožer je vladino tijelo. Ovako građani su zapravo obasuti. Mi znamo da je danas protok informacija, zahvaljujući društvenim mrežama, izuzetno brz. Ljudi, ovisno o tome da li su skloni optimizmu ili su skloni pesimizmu, će i obratiti pažnju na one poruke koje zapravo podupiru njihova uvjerenja, a ne na one koje su suprotstavljene njihovim uvjerenjima. Tako da ja bih rekla, što se tiče Vukovara, da ja želim vjerovati i vjerujem da je vlada procijenila da će taj skup moći ostati na toj razini 500 ljudi o kojima se govori uz primjenu svih epidemioloških mjera. U Zagrebu hoda po trgu, po gradu, ako idete subotom recimo na Dolac, ja često idem, tamo je velika gužva, tamo niko se ne pridržava razmaka više od 2,5 metra kad se čeka recimo red kod kumice za platit. Na otvorenom se maske u pravilu uopće ne nose. Dakle, ako će se u Vukovaru nositi maske, ako će se poštivati ta fizička distanca od 2,5 metra, kao što je rekao i ministar obrane i gospodin Capak, ne vidim razloga da se da kolona sjećanja ne ide. Ukoliko se ne budu sudionici ponašali odgovorno, to će opet biti zapravo na neki način rezultat toga što građani ne žele svoj dio odraditi u ovoj korona krizi. To vam je, mi smo svi na neki način ugroženi i svi ugrožavamo jedni druge. Pa minimum onoga što možeš napraviti je da se pridržavaš tih minimalnih epidemioloških mjera i nekako ne vidim svijest o tome da je odgovornost i u nama i među nama. Dobro, što se tiče ovog dijela s Vukovarom, istina je da u Zagrebu hoda naravno veliki broj ljudi, međutim to je mali grad. Ljudi dolaze izvani, dakle ne idu svojim kućama kao ovdje u Zagrebu, nakon placa ili već i dugje kuhati ručak ili ne znam. Činjenica je da moraju negdje sjesti, moraju nešto pojesti. Velik dio njih će se vjerojatno i podružiti. Mislim da je to onaj dio koji brine liječnike i na šta su posebno. Mislim, razgovarala sam s njima kad su poslali ovo priopćenje. Upravo da. To je dio, da. A ne sad ta šetnja razdvojena s maskama, nego ima nešto prije i poslije toga. Pa da, kažem, ukoliko 500 ljudi dođe u Vukovar, to neće napraviti nikakav pritisak. Vi ako recimo prođete Zagrebom u večernjim satima, ja hodam dosta pješke po gradu, pa to vidim, u praktički svakom kafiću su stolovi postavljeni ne na 2,5 metra udaljenosti, nego na 50 centimetara udaljenosti. To su zadimljeni prostori u kojima svi sjede, piju i puše. To što piju i puše, to me ne smeta, to je svačiji privatni problem. Ali dakle, u zagrebačkim kafićima se epidemioloških mjera niko ne pridržava. U restoranima je situacija nešto bolja jer su ti stolovi ipak i po prirodi tog posla nešto razmaknuti. Pa ako dođete do stola s maskom pa ste sa svojim društvom, rekla bih da to nije nekakvo veliko kršenje mjera. Dakle, jednostavno, mi moramo nekom vjerovati. Znate, ako niste te struke i ako niste, ako ste informirani, a danas možemo svi biti informirani koji želimo, jer mi možemo čitati češke novine i njemačke novine i španjolske novine i francuske, već koji jezik govorite i na kojem jeziku želite čitati. I svi smo skloni tome da mi donosimo zaključke sukladno onom što mi zapravo vjerujemo o korona
krizi. Dakle, kažem, oni koji su malo pesimističniji, oni će prije upast u paniku, oni koji su manje, koji su optimističniji nešto, oni će biti ležerniji. Javna kampanja i poziv svim građanima da je odgovornost na svakom od nas, a ne samo na stožeru i na vladi i na liječnicima koji nose najveći teret ove krize, ali odgovornost nosi svako od nas. I moramo se naučiti biti odgovorni građani. Dobro, idemo s komunikacijom predsjednika i premijera. Već danima traje, tjednima traje to njihovo tko, koga, zašto, gdje, tko je, kakav, je li plačko, nije li plačko, je li ovakav ili onakav. Sad zadnja tema je nacionalna razvojna strategija, tko je koga kada pozvao. Kako komuniciraju dva najmoćnija čovjeka u zemlji? Ono što bih ja naglasila, to je da bi, evo kao što sam malo prije govorila o odgovornosti građana, jednako tako odgovornost nose i političari. Njihova je odgovornost naravno puno veća, jer oni su ti koji vode državu i oni su ti koji bi trebali biti zapravo bolji nego što smo mi. Bojim se da u ovom komunikacijskom smislu ovdje ne gledamo najbolje od naših političkih lidera. Formalističko prepucavanje i prije svega referirala bih se na te teške riječi koje u javnom diskursu sigurno odzvanjaju, da tako kažem, jače i teže, posebno kad dolaze sa mjesta velike političke moći. A drugo, ono što se meni čini kao nekome ko se bavi komunikacijom i kao građaninu u ovakvoj krizi, u krizi koja je nezapamćena ne samo za Hrvatsku nego praktički za cijeli svijet, mi bi trebali tražiti sve moguće vidove suradnje, a ne sve moguće razloge za nesuradnju. U ovakvim situacijama je sva pamet dobro došla i traženje nekog područja dijaloga, dakle meni je potpuno jasno da i predsjednik i premijer dolaze iz različitih političkih opcija, da imaju vrlo sličan background, da su obojica pravnici, da su obojica diplomati, da se obojica osjećaju vrlo kompetentno za posao koji obavljaju i to naravno po prirodi stvari ih vodi u jednu vrstu kompeticije. Rekla bih da ovo nije trenutak za kompeticiju, bit će zato dovoljno vremena kad korona kriza bude iza nas u interesu svih građana Hrvatske kojih su legitimni predstavnici obojica. Bilo bi dobro da pokušaju pronaći zajednički jezik i da napokon sazovu to vrhovno tijelo, jer je predsjednik je, mislim, sam rekao da je ovo izvanredno stanje, da nije ratno, ali da je izvanredno stanje. E pa u izvanrednim stanjima treba se i izvanredno ponašati. Da, ali nije nikad proglašeno izvanredno stanje, niti se sabor, mjere i sve ostalo odnose prema stanju kao da je izvanredno. I tu je se vodila bitka oko tog pravnog dijela. Da. Da, kažem, u pravnom dijelu naravno da nije, to znamo, ali je činjenica da je stanje izvanredno u smislu načina života na koji smo naučili, pa i govorimo stalno o novom normalnom. Evo, možemo reći da je stanje novo normalno, da nije normalno. U tom smislu sam govorila ne u formalno pravno, naravno, kad bi bilo proglašeno, onda bi promijenilo strukturu upravljanja zemljom. Čini mi se da je neophodno da njih dvojica nađu način da počnu komunicirati u interesu građana koji su ih obojicu izabrali. Uh-huh. I na samom kraju još jedna tema koja nekako ovako prolazi ispod rada, približava se, to su lokalni izbori, vodit će se bitka i za Zagreb i za Split, ali evo ostanimo trenutak u Zagrebu. Od adventa u nekoj formi se ne odustaje, kaže direktorica turističke zajednice da je 10 gradova Europe koji tradicionalno organiziraju advent istog i otkazalo s obzirom na situaciju, međutim mi se ne damo, eto mi ćemo prkositi virusu. Valjda je to bila poruka. Milan Bandić, ako je suditi po člancima kolega koji su pratili što se događa, ne odustaje od još jednog mandata. S druge strane, i HDZ i SDP mu na jedan način pomažu zato što nemamo ideju tko bi njihovi kandidati mogli biti i koliko su uopće karizmatični ti ljudi o kojima se nešto spekulira. Prije svega što se tiče adventa,
Ako je 10 gradova u Evropi koji imaju dulju tradiciju adventskog sajma od Zagreba iz razloga neizazivanja virusa, da tako kažem, odustalo od organizacije, ja se uvijek bojim kad smo mi najpametniji, onda me uvijek malo strah. Sjetit ćemo se, građani Zagreba znaju kakve su gužve u adventu. Ako, malo prije sam govorila o tome koliko i građani moraju biti odgovorni i nastojati poštivati epidemiološke mjere, ja ne mogu uopće zamisliti kako bi bilo moguće među tom gomilom kućica i gomilom ljudi poštivati epidemiološke mjere. Kobasice ne možete baš jesti kroz masku, niti gern knedle, ni sve drugo što se na adventskom sajmu konzumira. Kažem, nadam se da će ljudi koji su odgovorni u državi, a to je prije svega nacionalni stožer, a onda i lokalni stožeri, procijeniti trenutak. Znači, advent bi trebao početi zadnju nedjelju, mislim, u studenom ove godine. To je relativno brzo, za 2 tjedna. Nadam se da će ljudi koji o tome donose odluku procijeniti što je u interesu svih građana, naravno ne samo Zagreba, nego i cijele Hrvatske, jer na advent dolaze ljudi iz cijele Hrvatske. Što se tiče kandidatura za lokalne izbore, činjenica je da se ponavlja taj obrazac, da dvije velike stranke ne ističu kandidate ili barem ne ističu prepoznatljive i jake kandidate, da to naravno ide na ruku dugogodišnjem zagrebačkom gradonačelniku, to je sigurno točno, ali mislim da je i zbog korona krize između ostalog vremena za kampanju ima dovoljno. Trebamo prvo ispratiti ovu godinu i onda se početkom sljedeće nadat nečem bolje, a bolje za Zagreb bi bila sigurno promjena čelnog čovjeka. Gospođo Mamić, hvala vam na gostovanju. Hvala i vama.